Hrvatskoj nedostaje 2700 stručnjaka za povlačenje sredstava iz europskih fondova. S obzirom kako tržište rada vapi za njima, Centar tehničke kulture Rijeka pokrenuo je besplatan tromjesečan tečaj za dugotrajno nezaposlene osobe srednje stručne spreme, a prijave su u tijeku. Radi se znači o edukaciji za projektnog asistenta. Cilj projekta Radar je pružiti mogućnost zapošljavanja dugotrajno nezaposlenim osobama u području administriranja i upravljanja EU projektima. Prijave traju do kraja mjeseca, a mjesta ima za 16 polaznika. Edukacija traje jedno 3 mjeseca, znači početkom studenog do kraja siječnja. U toku ta 3 mjeseca edukacije pružamo im, znači topli obrok im je osiguran i plaćena im je pokazna karta za te mjesece koje dolaze na edukaciju. To nije jedina edukacija Centra za tehničku kulturu Rijeka za nezaposlene osobe. Prijave su u tijeku i za besplatnu radionicu za korištenje računala koja traje 40 školskih sati. Dugotrajno nezaposlene osobe u pravilu i nemaju dovoljna informatička znanja. Znači, ako razvijamo njihove kompetencije u nekim drugim područjima kao što je pisanje projekta ili management projekta, oni ne mogu biti dovoljno uspješni jer ne koriste računalo na adekvatan način. Glavni cilj svih edukacija i radionica je zapošljavanje polaznika nakon završetka, a to im, kažu iz Centra za tehničku kulturu Rijeka, polazi za rukom. Oni još ni ne završavaju projekte, a već dobivaju posao. Imaju mogućnost, znači, jedan na jedan se susret, predstaviti se, pokazati što su naučili. Nama se dešava da nam projekt tek završi, a mi već imamo 50% polaznika koji su tek završili projekt, oni su zaposleni. Od 5775 nezaposlenih osoba prošlog mjeseca u Primorsko-goranskoj županiji, po evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, većina ih je bila starija od 50 godina, točnije njih 2282.